Školstvo je jedan od prioriteta u razvoju Koprivničko-križevačke županije. To dokazuje i 60 milijuna kuna koliko je u 2010. godini investirano u županijsko školstvo. Nastavljeni su projekti dosadašnjih ulaganja poput onog u Koprivničku gimnaziju za koju Koprivničko-križevačka županija godišnje izdvaja preko 8 milijuna kuna. Osim stalnih uspjeha učenika, zgrada Koprivničke gimnazije Fran Galović jedna je od 10 građevina koje su u zadnjih 20 godina obilježile hrvatsku arhitekturu. U prvoj polovici 2010. otvorena je školska sportska dvorana u Koprivničkim Bregima, jedna 6,3 milijuna kuna. Dvorana zadovoljava potrebe škole za izvođenjem nastave tjelesne i zdravstvene kulture, a u poslijepodnevnim satima koriste je općinski klubovi i druge udruge građana. U prosincu je završena je športska dvorana u Goli, a svečanom otvorenju prisustvovao je potpredsjednik Hrvatskog sabora Josip Friščić i premijerka Jadranka Kosor. Preko 1700 kvadrata dvorane izgrađeno je sredstvima iz programa EIB 2 općine Gola i proračuna Koprivničko-križevačke županije. Ukupna vrijednost investicije bila je 7,9 milijuna kuna. Sredinom listopada prošle godine započela je izgradnja nove zgrade osnovne škole Ivan Lacković Kroata Kalinovac, vrijedne 3,8 milijuna kuna. Tako će školarci u Kalinovcu novu školsku godinu dočekati u novim primjerenijim prostorima. U tijeku su i radovi na izgradnji zgrade područne škole i ambulante u Gregurovcu. Investitor ove izgradnje je Koprivničko-križevačka županija, a vrijednost investicije je 3,8 milijuna kuna. Zgrada sa 350 kvadrata školskog i 100 kvadrata zdravstvenog prostora u funkciji bi trebala biti krajem svibnja. Otvorena je i školska sportska dvorana pri osnovnoj školi Grgura Karlovčana u Đurđevcu, u koju je u dvije faze uloženo oko 11 milijuna kuna. Obrtnička škola Koprivnica djeluje u istoj školskoj zgradi sa srednjom školom Koprivnica u neadekvatnim uvjetima bez dovoljno radioničkih prostora i specijaliziranih praktikuma. Koprivničko-križevačka županija zajedno je s gradom Koprivnica pristupila realizaciji projekta izgradnje nove zgrade obrtničke škole. Idejnim rješenjem škola bi zauzimala prostor od preko 10.000 kvadrata i omogućavala bi rad u jednoj smjeni. Trenutno izradi kompletna projektna dokumentacija za ovu modernu školu u kojoj će se obrazovati budući obrtnici. Izgrađena je i nova školska zgrada srednje škole Ivan Seljanec Križevci, koja se gradila na prostoru bivše vojarne, pri čemu je dio prostora rekonstruiran, a dio novo izgrađen. U okviru ove investicije, čija je vrijednost 42,5 milijuna kuna, rekonstruiran je i bivši restoran vojarne za potrebe ugostiteljskog praktikuma. Sredstva za ovu zgradu osigurana su iz udruženih sredstava Svjetske banke i državnog proračuna, proračuna Koprivničko-križevačke županije i grada Križevaca, te Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Srednjoškolci u Križevcima tako su na raspolaganje dobili visoko funkcionalne prostore koje omogućavaju izvođenje teoretske i praktične nastave prema visokim europskim standardima. U 365 dana Koprivničko-križevačka županija postala je bogatija za 11.000 kvadrata školskog i sportskog prostora. To je važan korak za stvaranje jednakih uvjeta odrastanja i obrazovanja u svakom dijelu županije. Ulaganja u zdravstvo prelaze 200 milijuna kuna, a osim izgradnje nove interne u Koprivničkoj bolnici ulaže se i u druge objekte. Nakon prve faze rekonstrukcije zgrade stare interne u Koprivnici nastavljena je i druga faza, te su sve službe Zavoda za javno zdravstvo u veljači preseljene u nove prostore. Povećanje s 850 na 1500 četvornih metara iskoristivog radnog prostora ostvareno je investicijom od 10 milijuna kuna i omogućit će apliciranje za dodjelu važnih strukovnih certifikata i znatno poboljšati kvalitetu usluge. Uz infrastrukturu i kapitalne investicije, velik pomak u području zdravstva učinjen je osnivanjem Županijskog zavoda za hitnu medicinu, ali i osnivanjem Centra za skrb i njegu. Godina iza nas nije bila laka. Ipak niti u jednom trenutku nismo izgubili snagu i vjeru u zajedništvo kako bismo postizali visoko postavljene ciljeve. Danas kada sam na čelu županije dok ona obilježava punoljetnost, želim se zahvaliti svima koji rade za dobrobit ovog kraja, bez obzira gdje se nalazimo. Svi imamo istu viziju koju možda nije jednostavno ostvariti, ali svakako nije nemoguće. Želim vam čestitati Dan županije i poželjeti još puno ovakvih sretnih obljetnica.